P1 felt all big and muscly out on the road. Potisak njegovih snažnih motora doslovno je iščupao dio piste. Više od 100 metara u zrak letjeli su dijelovi asfalta, veličine automobila, čak i autobusa. Sreća u nesreći bila je da tolike betonsko-asfaltne gromade nisu pogodile sam zrakoplov, ali i da nitko od osoblja luke nije stradao. Boeing je uništio pistu na 2 mjesta, u dužini od 40 i širini od 15 metara. Luka je zbog toga bila zatvorena za zračni promet od 10 do 14 sati, a na stazi je utvrđena šteta od 18.000 kuna. Kontrola leta u Dubrovniku odmah je obavijestila posadu zrakoplova te zrakoplovnu luku u Bratislavi u Slovačkoj, kamo je Boeing iz Dubrovnika sletio. Zračimo iz ureda direktora Dubrovačke zračne luke. Samo glasnik O. Naprijed Niko. Kupio bi samo... Izvolite. Zoran i pobjeđuje u 3. krugu sa 150 kuna. Evo, 150. Mjestu dobila bi se kocka sa stranicama od zavidnih. To je previše. Zlato je ipak rijetko u prirodi. Kada bi se sve zlato ovoga svijeta skupilo na jednom mjestu, dobila bi se kocka sa stranicama od impozantnih 15 metara. Onda komu danas povjerovati, Oliveru ili meni? Maj. Nemojte, Maj. Kako si padate na Maju, to je nevjerojatno. Ponekad imam ja pravo, vidite. 15 metara bi bila stanica takve kocke. To je još jedan podatak iz knjige Zlatni san doktora Nenada Rausa. Hvala, Majo. Hvala. Koje smo uštedili. Jesmo. 150 kuna, rekli smo. Zorane, čestitam. Hvala. Vidim, stavio prijemnici. Au, krasno, baš mi je drago. Zorane, Sanja, hvala vam lijepa. Niko i vama još jednom čestitka. I možda se, kažem, vidimo još jednom u petak. Majo? Nismo gotovi. Mi se više nećemo vidjeti. Kako ne, a Sad mislim sutra? sada, već sutra. Evo, jedno čekamo. Sutra smo opet. Vi ste sumnjali. Ma, sigurno smo tu, kao sudbina. I vi s nama. Doviđenja. 50 metara. Te karakteristike ima samo Imotsko crveno jezero. To je i ponukalo stručnjake iz Kalifornije da se odluče za Imotski. Grad Imotski ima priliku iskoristiti veliku šansu da ugosti svjetski poznate stručnjake za ispitivanje kozmičkih zraka. To znači ne samo u jednom svijeta, jer je ovo, prema izjavama stručnjaka Hrvatskog speleološkog saveza, jedinstven naučni eksperiment do sada poduzet u svijetu. Iz Orabića nam javljaju kako je tamošnja osnovna škola dobila... Čestitam i vama i evo jedan mali dar za rastanak. Čestitam. Evo, izvolite. A ja ću... 5. lipnja, kad traje 14. svjetski festival animiranih filmova, osim putem kronika koje ćemo svakodnevno raditi, sve informacije o autorima, o filmovima, o događanjima na festivalu moći ćete pratiti i putem interneta. Koliko znam, u suradnji s Carnetom i ove godine planirate na svome web sajtu pustiti što više informacija o festivalu, tako da ljudi mogu vidjeti o čemu se radi. Da, to je tradicija. Mislim da se prvi put zapravo festival u Hrvatskoj pojavio na web sajtu kao jedna umjetnost. Prvo, ne bih mogla predstaviti, dugo bi to trajalo. Želim vam puno sreće i uspjeha na festivalu, puno upornosti i dobre živce ovih zadnjih mjesec dana, jer znam da obično se puno toga radi u zadnji čas. I što reći nego vidimo se na festivalu. Hvala. Hvala i vama, dragi gledatelji. Bila je ovo još jedna Animavizija. Sljedeća vas očekuje na istom mjestu u isto vrijeme za tjedan dana. Doviđenja.